Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Prvi gost ovoga tjedna je gospodin dr. Darko Milinović, nositelj nezavisne liste broj 6 na izborima za Skupštinu Ličko-senjske županije, ujedno i župan Ličko-senjski, koji je, kao što svi znamo, izabran u prvome krugu, jedan od rijetkih župana koji tako uvjerljivo pobjeđuju, imaju izborni legitimitet. Gospodine Milinoviću, dobra večer, dobrodošli u Bujicu. Dobar večer vama, svim gledateljima Bujice, mojim Hrvaticama i Hrvatima u Ličko-senjskoj županiji i cijelom tom nesalomljivom narodu Ličko-senjske županije koji će 10.3. pokazati da im se kičma ne može lomiti. O tom nelomljenju kičme govori naš uvodni prilog, ali prije nego što ćemo ga vidjeti, večeras posebno pozdravljam gledatelje televizije Velebit, koja također prenosi Bujicu, a od večeras oni startaju u kompletnom programu. Također pozdravljamo i gledatelje Adriatic televizije koja nas prenosi, a pokriva isto županiju u kojoj su izbori u nedjelju. Naravno, pozdravljamo i sve ostale i naše domaćine Z1 televiziju. Idemo sad na uvodni prilog kolegice Mateje Jozeljić. Preostalo je točno tjedan dana do povijesnih lokalnih izbora u Lici. Sve oči uprte su u jednog od najpopularnijih hrvatskih župana, doktora Darka Milinovića, koji sa svojom nezavisnom listom ozbiljno ugrožava bahate protivnike iz Plenkovićevog HDZ-a. Procjene rezultata je to da će gospodin Milinović postići dobar rezultat, a da će biračko tijelo, koje je u proteklih godinu dana pomno pratilo što se događalo u Ličko-senjskoj županiji, vjerojatno kazniti HDZ, zbog toga što su srušili proračun i što su izratirali nove izbore. Koliko je Lika kao desetljetna utvrda HDZ-a zapravo važna Plenkoviću i Jandrokoviću, najbolje govori podatak da su posljednjih tjedana županiju pohodili najvažniji ministri iz aktualne vlade. Skrivanje iza autoriteta ratnih generala Medveda i Krstičevića nije pomoglo briselskom HDZ-u. Potpora braniteljskih i stradalničkih udruga iz Domovinskog rata doktoru Darku Milinoviću u Ličko-senjskoj županiji je neupitna. Danas smo došli ovdje dati punu potporu doktoru Darku Milinoviću i njegovoj listi. Baš zbog tih razloga što su nas počeli dijeliti, a mi to ne želimo. Doktor je naš bio i ostao od 1991. do sada. Puno je napravio županiju. I sad kad je trebao najviše, zakočili su ga. Mi to ne želimo i želimo da nastavi dalje rad za dobrobit ove županije, svih nas u županiji. Iako je Plenkovićev HDZ medijski forsirao spinove kako vodi u anketama i kako će odnijeti pobjedu na izborima za Skupštinu Ličko-senjske županije, posljednja istraživanja govore da je nezavisna lista broj 6, koju predvodi Dado Milinović, preuzela vodstvo i mogu očekivati čak 10 mandata. Naša procjena je to da će gospodin Darko Milinović svakako postići dobar rezultat. Po istraživanjima koje smo imali zadnji prije tjedan dana, pokazuje da gospodin Milinović ima između 24 i 25% znači po anketi koju smo istraživali. HDZ ima oko 26,5%. Kad bi to pretočili mandate, znači to bi bilo u principu egal. Negdje da između 10 mandata je gospodin Milinović i 10 mandata HDZ. Ponosne Ličane naročito iritira činjenica da se Zagreb izravno umiješao u lokalne izbore u Ličko-senjskoj županiji. Koalicijski partner novog HDZ-a, inače član Beljakova HSS-a Zlatko Fumić, javno se pohvalio kako je Gordan Jandroković sastavljao skupštinsku listu. Pozdravljam predsjednika Sabora. Nazvao me čovjek, evo sad ću vam reći, začutili ćete da se svi mome govoru, takvi su moji govori. Kaže, gospod Fumić, bil se vi pomakli za jedno mjesto? Ma reko, treba, reko i za 30, uopće nema problema. Darko Milinović eliminiran je iz HDZ-a nakon što su Hrvati iz Like rekli otvoreno ne prihvaćanju Istanbulske konvencije. Niko nije veći Hrvat i katolik nego što smo to mi. Sukob se dodatno produbio kada je kontroverzni ministar Tomislav Ćorić samovoljno pokušao kadrovirati po javnim poduzećima u Lici. Ne dozvolim da mi kvazi HDZ-ovci, kao što je ministar Ćorić, omalovažava ljude iz Ličko-senjske županije i kažu ovdje nema sposobnih da mogu obnašati bitne funkcije na području Ličko-senjske županije što se tiče nacionalne razine. Svi smo dali ostavke.
Građani Ličko-senjske županije na kraju su brutalno kažnjeni zbog podrške Milinoviću, uskraćivanjem gotovo 100 milijuna kuna iz europskih fondova. Učiniti sve za razvoj gospodarstva, za podršku projektima koje želimo realizirati ovdje u županiji. Unatoč silnim pritiscima, potpora Milinoviću iz dana u dan sve je veća. Zahvaljujem svima, pogotovo udovicama i roditeljima poginulih branitelja, što su i oni ovdje sa nama drugima braniteljima. Bravo. Evo, bravo. Pored hrvatskih branitelja i članova njihovih obitelji, popularnog Dadu podržavaju mladi, te naročito žene, koje su na njegovoj nezavisnoj listi iznimno zastupljene. Ono što najviše zabrinjava partijsko vodstvo na Trgu žrtava fašizma jest velika potpora koju dr. Milinović uživa među običnim članovima i simpatizerima izvornog Tuđmanovog HDZ-a. Gospodine Milinoviću, jeste li vi nezavisni kandidat? Zapravo, je li vaša lista nezavisna lista ili je to lista izvornog HDZ-a? Teka je moj prijatelj, gospodin Ante Dabo Tonči, prije godinu dana, nitko od vas nema osjećaj što znači biti nezavisni kandidat. Kad bi sad htio uspoređivati liste, onda je moja lista koju predvodim, lista broj 6, puno HDZ-ovskija nego što je to lista Hrvatske demokratske zajednice i koalicijskih partnera. Samo za jedan primjer. Na mojoj listi ima 26 članova Hrvatske demokratske zajednice. To su ljudi, i zato je moj slogan kampanje, ja sam na te ponosan, jer ti ljudi u jednom momentu kada su nezadovoljni i na neki način politikom lokalnog HDZ-a, kada su omalovaženi, pazite, ja 6 mjeseci nisam u član Hrvatske demokratske zajednice, još nisu dopustili izbore u gradu Gospiću. Dakle, HDZ, ja nikada nisam mislio da ću to reći, ali danas moram ustvrditi da sam ponosan što nisam član takvog HDZ-a. Dakle, i danas, 6 mjeseci nakon mog izbacivanja, nema izbora, nema demokratskih izbora u Ličko-senjskom HDZ-u, odnosno u Gospićkom HDZ-u, jer se ne može izroditi samo jedan kandidat, jer uvijek ima protukandidata, a to je onda upitno tko ne želi da narod odluči o tome tko će voditi HDZ. Kao u ostalom i sa mojim slučajem, mene su, još ću jednom reći, necivilizacijski, nedemokratski izbacili, na taj način spriječili da pobjedim kao predsjednik Hrvatske demokratske zajednice i danas im se to vraća na jedan najgori mogući način. Dakle, na mojoj listi ima 26 članova HDZ-a, na njihovoj listi ima 24. Od tih 24 ima ljudi koji su do jučer rušili Hrvatsku demokratsku zajednicu. I zato sam danas ponosan i zato sam ponosan na svakog člana moje liste, na cijelu Ličko-senjsku županiju. Na mojoj listi nema nikoga koji je u povijesti bilo kada rušio Hrvatsku demokratsku zajednicu, jer priznajmo, Hrvatska demokratska zajednica je povijesna stranka u Hrvatskoj. Dobro. Ja ću sad, pored onog što smo čuli u prilogu, čuli smo gospodina Roberta Bosaka, on mi je neposredno prije emisije javio da su gotova najnovija istraživanja koja će na jednoj nacionalnoj televiziji biti emitirana za 2 ili 3 dana. Po tim istraživanjima vaša lista u međuvremenu je porasla za još 3%. Po istim istraživanjima pala je donekle lista Dalije Orešković. Zapravo porastao je SDP. Porastao je SDP za 2% zbog tih nekih kikseva Dalije. Nadalje, pala je lista Karla Starčevića, a narasla je i lista Bura. Prema tome, vi ste narasli 3% i po tim istraživanjima, koja su, kažem, gotova, bit će objavljena za 2 ili 3 dana, sada ste vi u mandatima egal sa HDZ-om, 10-10, s time da za možda nekakvih 0,2% vodite u odnosu na HDZ. Što kažete o tome? Jedino što je sigurno, da će u nedjelju, dakle 10.3. HDZ doživjeti najgori izborni rezultat u svojoj povijesti. Dakle, HDZ, i dok sam mu ja bio na čelu, i prije mene, treba se to priznati, je bio neprikosnoven što se tiče Ličko-senjske županije. Ja sam imao 19 mandata, dakle, apsolutnu prevlast u županijskoj skupštini. I sad se postavlja ono ključno pitanje. Zato netko mora odgovarati.
Vidjeli smo prilog sa zadnjeg skupa Hrvatske demokratske zajednice i koalicijske partnere. Sjetite se, i u vašoj emisiji sam govorio da lokalni HDZ ne upravlja s ničim, nek se s njim upravlja iz Zagreba. I zbog toga su i mene izbacili, jer se nisam dao lomiti kičmu na takav način. Vidjeli ste kolegu Fumića koji je rekao, evo, nazvao me Gordan Jandroković i rekao da ne budem drugi, nego da budem, ne znam, treći, četvrti, peti. To je na najbolji mogući način pokazatelj da sa lokalnim HDZ-om, koji ne postoji, se upravlja iz Zagreba, i to nije dobro. I zato se postavlja pitanje nakon nedjelje, tko će odgovarati za to. Sjećate se da sam, kao da sam pravio ili pisao govor, ja sam tada i pred strankom rekao da sa tim svim procesima upravlja Gordan Jandroković. Dajte mi recite, kad već spominjete gospodina Zlatka Fumića, predsjednika županijskog HDZ-a. HSS-a, on je tamo i načelnik jedne od općina. To je Beljakov HSS. Da. I kako je to moguće da Beljak na ovako ekstreman način, s ekstremno lijevih, čak i bratstvo, jedinstvo jugoslavenskih pozicija, napada HDZ, napada naročito, evo, i o Tuđmanu se ružno izjašnjava i o HDZ-u, a ta stranka sada lokalno koalira sa HDZ-om. Kako je to moguće? Ne bi ja ulazio u te njihove unutarstranačke odnose, ali ono što je puno više za zabrinuti. Dakle, svi koalicijski partneri HDZ-a su dva dana prije izglasavanja proračuna potpisali i s menom dali zajedničko priopćenje da će podržati proračun. I onda se preko noći, vjerojatno Gordan Jandroković i društvo, se upleli i to taj prilog govori i rekli da se taj proračun ne podrži. E sad, jedna ispravka. Nije vlada uskratila 100 miliona kuna nepovratnih sredstava u Ličko-senjskoj županiji, već zbog pada proračuna mi smo bespovratno izgubili 90 miliona kuna sredstava koje smo mogli dobiti jer smo osigurali domaću komponentu nepovratnih EU sredstava. Dobro, i to je maćehinski odnos HDZ-a i koalicijskih partnera prema našoj županiji. Zato će HDZ doživjeti nelagodu 10.3. i moramo se to obiti o glavu. Dobro, mi smo malo karikirali u prilogu, pojednostavnili smo stvar, jer zapravo kada vidimo kako ministri ovih dana hodočaste u liku, to je pravi desant na liku, to je i odgovornost vlade, jer HDZ-ova vlada i HDZ je rušio proračun. Pa onda neizravno se može i tako reći, ali nebitno, razumjeli smo što ste htjeli demantirati. Što vi kažete na taj desant na liku? Pa da su cijelo vrijeme toliko HDZ-ovi ministri, ovog sad HDZ-a, hodali u liku, Lika bi danas bila Las Vegas, ne bi bila tako pusta. Nikada u povijesti. Ja sam bio, dakle, potpredsjednik HDZ-a, bio sam zamjenik predsjednice HDZ-a. Dakle, nikada u povijesti nije bilo tiskovne konferencije. Čujem da je večeras bila tiskovna konferencija gospodina Kopala, kojega ja poštivam, o nekakvim svojim unutarnjim stranačkim istraživanjima. Sjećam se vremena nakon odlaska Ive Sanadera, kada je HDZ bio na koljenima i kada su neke od nas HDZ-ovaca pitali, loše stojite u anketama, vaš komentar. Onda smo svi odgovarali, mi imamo neke druge ankete koje pokazuju nešto drugo. Onaj koji izgovori tu riječ, mi imamo neke svoje ankete i one pokazuju nešto drugo. To znači da je panika, da je poraz pred vratima i pokušavaju sanirati štetu. Ali 10.3. je najveća anketa, najmjerodavnija anketa i u njoj ću ja pobijediti. Vi ste se zapravo, sjećamo se onog sukoba, dajte mi malo to pojasnite. Dosta ste se sukobili sa ministrom Tomislavom Ćorićem. Zašto je on tako eto reagirao prema Lici i zašto, što je bila pozadina, da ponovimo ljudima koji možda to ne znaju i u drugim krajevima Hrvatske, što je poanta tog sukoba? On je jedan pomeni eksponent oni koji se sada povijaju kako vjetar puše. Dakle, imao je HDZ puno ministara Ćorića, uvjeravam vas. Ja bih volio da budem gost vaše emisije u jednom trenutku kad HDZ izgubi na nacionalnu razinu. On će se desiti ili prije ili kasnije. Prvi koji će iskočiti sa tog broda, ja sam uvjeren, ministar Ćorić. Gledajte, ja sam i bio u Hrvatskoj demokratskoj zajednici i bio župan koji sam pobjedio, mislim samo nas dva ili tri pobjedili u prvom krugu.
Ministar Ćorić je i tada dolazio u Ličko-senjsku županiju. Znate, kad dođete negdje nekome doma, red je pokusati na vrata, dobar dan, dobar dan, i s njim obilaziti Ličko-senjsku županiju. 3 ili 4 puta je bio, dok sam ja bio u HDZ-u, i nije se javljao meni, i mislim da je to jedan zapravo podcjenjivački odnos i prema meni kao župana i prema Ličko-senjskoj županiji u cjelini. Općenito se, naročito stari HDZ-ovci, utemeljitelji žale na njega. Kažu čak da je pomalo napuhan, a jako je ljud zbog toga što nije uspio ženu staviti na mjesto, postaviti na mjestu dekanice ekonomskog fakulteta, pa se onda uhljebila na jednom drugom mjestu, zadužena je sad za brendiranje Hrvatske. Zamislite, kako će netko takav brendirati Hrvatsku? Što mislite? Ne bi o tome ulazio o to i tu nekakve obiteljske odnose. Ja sam čuo tu priču da je supruga gospodina Ćorića htjela biti dekanca, ali uistinu bi se ogradio od te priče. Ne trebamo u trače ulaziti, slažem se. Da kako. Sam rekao što da, sam. Da. Ali ima još jedan, samo recite. Jedna stvar. Dakle, i stručno povjerenstvo koje je biralo ravnatelja Nacionalnog parka Plitvička jezera, dakle, u ovo što bi se reklo u OFU, su rekli da je kandidat koji je predložen iz Ličko-senjske županije puno bolji po referencama i po kvalitetama nego što je kandidat koji je izabrao gospodin Ćorić. Kako općenito Ličani gledaju na to da im netko iz Zagreba dirigira? Prvenstveno, mi smo svi protivnici tih regionalnih podjela, ali za Liku niko ne može reći da je to nekakva sad separatistička cjelina, kad svi znamo da je to najžešća, najtvrđa utvrda pravog korijenskog Tuđmanovog HDZ-a, da su tamo svi uglavnom i domoljubi i patrioti, i da jednostavno deplasirano je sad vas optuživati za regionalizaciju. To je smiješno, ali ljudi imaju ponos. Poštivajući svaki kutak lijepe naše, Ličko-senjska županija je bila jedan mali kotačić, zapravo stožerna snaga stvaranja Hrvatske domovine, jer smo bili na pola Hrvatske, sjetite se Šešelja i Velike Srbije, to je išla granica, dakle Virovitica, Karlovac, Gospić. I upravo stoga ta ponosna Lika, kao što sam rekao, 10.3. će pokazati ponovno svoj ponos, i Lika nikada nije htjela i nije dozvolila da netko s njom upravlja iz Zagreba. I to nije dobro za bilo koji kutak Lijepe naše. Neka puste da odlučujemo mi sami. Karakteristika moje liste, Marijan Kustić, kojega ja i poštivam, to mi smo kolege, dugo smo zajedno u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, to je čovjek, dakle, Lika bira između čovjeka koji živi u Zagrebu sa svojom obitelji, koju ja duboko cijenim, i mene koji sam se iz Zagreba vratio u Ličko-senjsku županiju, dijeleći sve ono dobro i zlo u Ličko-senjskoj županiji. Lika mora, ovo su izbori bitni, ja bih rekao, ja sam rekao svojim prijateljima dole, vjerojatno ćemo imati kasnije prilike reći nešto i o braniteljima kojim su mi dali potporu, ali oči cijele Hrvatske su uprte u Ličko-senjsku županiju. Ja se usudim reći da se tu gleda put kojim će Hrvatska ići sutra. Dakle, hoće li Lika birati nekoga da s njom uspravlja iz Zagreba, ili mene koji dijelim sudbinu svakog ponosnog Ličana, odnosno Ličanke i Ličana. S druge strane, Lika će odgovoriti onima da li u Hrvatskoj prevladava oni ljudi koji podržavaju Istanbulsku konvenciju, kao Mario Kustić, i Hrvatska demokratska zajednica Ličko-senjske županije podržava Istanbulsku konvenciju, ili će Lika poslati poruku cijeloj Hrvatskoj da se digne na noge i da kaže mi smo ponosni katolički narod koji poštivamo sve, ali koji ne pripadamo onim manjinskom dijelu, ja sam uvjeren, hrvatske javnosti koji je zagovara nekakvu rodnu ideologiju ili ti Istanbulsku konvenciju. U tom trenucima sam ja rekao, Lika će pokazati, mora birati između dvije opcije, obitelji koja je stožerna snaga Ličko-senjske županije i Hrvatske, ili oni koji podržavaju Istanbulsku konvenciju, a to je bio jedan od okidača sukoba. Sad ću zamoliti režiju ipak da nam pusti treći prilog koji smo osmislili. Dakle, drugi će ići kasnije. Ajmo sad ponovo vidjeti kako je to izgledalo u Saboru kada se pljeskalo
prilikom prihvaćanja Istanbulske konvencije. SDP je tada pljeskao HDZ-ovcima, barem onima koji su bili za Istanbulsku konvenciju. Sve je gromoglasno najavio predsjednik Hrvatskog sabora. A vidjet ćemo i kako je predsjednik Hrvatskog sabora, što smo već vidjeli u prilogu, podsjetit ćemo se, ponovit ćemo, kako on kaže da je Hrvat i katolik, a s druge strane, eto, on je za Istanbulsku. Pogledajmo prilog. Niko nije veći Hrvat i katolik nego što smo to mi. Utvrđujem da je sa 110 glasova za, 2 suzdržana i 30 glasova protiv donesen zakon o potvrđivanju Konvencije Vijeća Europe o sprječavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji. Prelazimo sada na prijedlog. Niko nije veći Hrvat i katolik nego što smo to mi. E pa sad ljudi nemaju kratku pamet. 2018. pljesak od SDP-a, a sada dođe u Gospić, nitko nije veći katolik nego što je to njo-njo. Da. Evo, Lika bira hoće li izabrati ovakav pljesak 10.3. ili će izabrati ponosnu Liku. Dakle, kada sam ja došao u situaciju da biram, sjetite se, bio sam sa 300-400 ljudi tu, samo sa jednim pitanjem. Dajte nam demokratski izbor unutar HDZ-a. To je bilo jedno jedino pitanje. I došao sam u situaciju da biram između HDZ-a i izbacivanje iz HDZ-a i ponosa biti s onim ljudima. Vas su, gospodine doktore, podržali i katolički biskupi tada kada ste tako istupili. Među njima biskup Košić, biskup Križić, biskup Huzjak. Da. Dobili ste njihove čestitke na držanju sukoba oko Istanbulske konvencije. Da. Dakle, ja nikada nisam dvojio oko Istanbulske konvencije, ali moram reći da sam bio posebno ponosan kada su mi neki biskupi, između ostalog i spomenuti, i moj biskup Zdenko Križić, čestitali na ponosnom hrvatskom držanju do obitelji i čestitali su mi na tome, i to je bio još jedan znak, ali nisam nikada dvojio da sam postupio ispravno, kao da sam postupio kao i zapravo većina građana Republike Hrvatske, odnosno imam dijelio mišljenje većine građana Republike Hrvatske. Ajmo sad malo o ovima sa liste, jer naime tamo sam primijetio na vašoj konkurentskoj listi, a vama je konkurentska lista HDZ-ova, jer ste vi tu podjednako snažni. Tamo sam vidio da je jedan od kandidata Ernest Petri, izvjesni gospodin koji je svojedobno vrijeđao javno hrvatske biskupe, pa je tako uvrede nećemo čitati, nego ćemo čitati ovo umjereno samo. Kaže, molimo vas da vodite brigu o nauku vjere, umjesto da se bez pokrića bavite takozvanim državotvornim desničarenjem u ime naroda. Znači, nekakav Ernest, nekakav Petri, docira hrvatskim biskupima, a sada je za nagradu i vrijeđao ih, jer to nećemo čitati, jer smo mi vjernici, poštujemo oce biskupe, pa nećemo uvrede ovdje u emisiji, nećemo inače, ali me zanima kako se takav čovjek nađe na listi stranke koja kaže da je demokršćanska. To je bilo 2015. kada je gospodin Ernest Petri postao član Pusićkinog HNS-a. Kod Vesne Pusić je bio. Da, a sad je na HDZ-ovoj listi. Sada je na HDZ-ovoj listi, da. Nevjerovatno. E sad, i to je izazvalo, dakle, taj revolt. I nije on samo na listi koji su rušili Hrvatsku demokratsku zajednicu u ili bližoj ili daljoj povijesti. I zato su ljudi u meni prepoznali taj ponos, taj prkos, hrvatski lički prkos. Jer, opet kažem, ne dam da mi se lomi kičma i moje uvjerenje je ostalo uvijek isto. Ja sam imao i ponuda da vodim neke druge političke stranke u Ličko-senjskoj županiji, ali za mene to ne bi bilo vjerodostojno. Ko vam je nudio? Ne bi,
nebitno sada, ali dvije, tri političke opcije, ali za mene bi to bilo nevjerodostojno i onda bi, onda bi izdao svoj hrvatski narod u Ličko-senjskoj županiji. Ja sam ostao dosljedan Franji Tuđmanu, moja lista je ostala dosljedna Franji Tuđmanu i to je taj istinski HDZ Franje Tuđmana i zato smo uvjerili da ćemo pobijediti. Kad govorite o tom istinskom HDZ-u, danas još jedan hladni tuš za vaše protukandidate. Dobili ste o potpori branitelja koja je po meni najvažnija i ključna, o tome ćemo malo kasnije, ali dobili ste danas evo potporu predsjednika mjesnih odbora i to svih gdje HDZ ima dakle predsjednike, svih osim srpskih sela. Srpska da. Sela vas nisu podržala, što je također znakovito, ali hrvatska sela gdje su šefovi mjesnih odbora HDZ-ovci, listom svi vas podržavaju. Kako to tumačite? Moje srce je bilo ponosno prije nekoliko dana, o tome ćemo nešto kasnije oko branitelja, a i danas jednako ponosno. To su ljudi koji su s menom išli u sve pobjede sa Hrvatskom demokratskom zajednicom. Oni su članovi Hrvatske demokratske zajednice i osjetili su trenutak kada trebaju ostati ponosni, čvrste kičme i dakle svi predsjednici mjesnih odbora su članovi Hrvatske demokratske zajednice su danas dali im potporu. Ja im se zahvaljujem na tome i uistinu je bio to emotivan trenutak za mene. To znači da ti ljudi nisu imali figu u džepu kao neki iz HDZ-a koji su na listi, pa kada je Milinović alfa i omega predsjednik županijskog odbora HDZ-a, pa se onda priklepaju. Ti ljudi su pokazali svoj ponos, svoju dosljednost i svoje, mogu slobodno reći, hrvatstvo, prepoznali su u mojoj listi, nitko od njih nije na listi, ali su prepoznali u mojoj listi dosljednost demokršćanske politike u Ličko-senjskoj županiji. I slična situacija u Ličkom Osijeku i Širokoj Kuli. Ovo Široka Kula, to mi je naročito simpatično iz nekih razloga, ali kako su vas tamo dočekali? Čujem da je bio... Nikada ponosnije. Mogu to otkriti kad ste u velikoj stranci, onda uzmete dva autobusa, onda u Ličkom Osijeku vas dočekaju 20 ljudi i onda sa dva autobusa nas je to 100. Jel? E, prvi put u povijesti je bilo sada obrnuto. Molila me Martina Tenđera, koja je jedna mlada, ponosna, do jučer HDZ-ovka. Prvi put ja to nisam mogao, ja joj nisam vjerovao. Rekla je, doktore, ja vas molim da nikoga iz Gospića ne povedete jer neće biti mjesta. Ona i još jedan njezin prijatelj su skupili 100 ljudi iz Široke Kule i Ličkog Osijeka, dočekali su nas tamo, bilo je to veličanstveno, a kao što znate, Lički Osijek i Široka Kula su možda najviše stradali u Domovinskom ratu što se tiče Ličko-senjske. To je veliki kompliment. Dobro, kad spominjete ovdje mladu damu, ono što je također karakteristika vaše liste, a inače nije karakteristika konzervativnih sredina, ali ovdje je jedan čudan fenomen se dogodio. Dominantno žene na listi, pa svaka vam čast na tome. Ako su žene uz vas, ne možete izgubiti. Rekao sam ovako da, naravno kolokvijalno, da ću pozvati HDZ da potpiše ne Istanbulsku, nego Ličko-senjsku konvenciju. 55% žena, 17 žena, ali pazite, ne smijem ni jednu spomenuti jer ne znam koju bi prije pohvalio. To su žene koje zapošljavaju, žene koje brinu o svojim obiteljima, žene koje većina njih nije radila u nikakvom državnom aparatu. 17 takvih žena i 14 muškaraca. Ali i to je znak da je HDZ sa figom u džepu potpisao Istanbulsku konvenciju. Mi imamo danas nasilje, porast nasilja na ženama, a uvjeravali su nas u HDZ-u, potpisivanjem te konvencije, to će polako doći na svoje. I ponosan sam na listu koja ima najviše žena, 17, znači 55%. Možemo li reći žena? Da HDZ zapravo politički diskriminira žene kad ih ne stavi strašna na listu poruka. U onom omjeru u kojem bi trebalo? Strašna poruka. 22%, pazite, HDZ je jedina lista u Županiji Ličko-senjskoj koja nema na svojoj, u svojoj listi zakonski potrebit broj, 40%, 22%. Ali još više začuđuje izreka Marija Kusića da on tu ne vidi ništa čudno.
i HDZ će platiti kaznu od negdje 40.000 kuna i ja sam se našalio da HDZ šalje strašnu poruku iz Ličko-senjske županije. Pozvao sam premijera Plenkovića, predsjednika HDZ, da se ogradi od te liste na zadnjem skupu, jer to nije HDZ, nego HDŽ. Poruka: Hrvatska diskriminira ženu. E, mi iz Ličko-senjske županije, iz te konzervativne sredine, demokršćanske sredine, utvrde hrvatstva, šaljemo i te patrijarhalne sredine, šaljemo poruku da žene su stup ovoga društva i na to sam posebno ponosan. Dobro, dajte da vidimo, sad kada čujete gospodina doktora kako priča, da vidimo kako je to bilo u HDZ-u u njegovo vrijeme i kako je to danas. Vidjet ćemo snimku iz 2017. godine, kada je tamo na skupovima HDZ-a nastupao u ime Zagreba Ličanin dr. Darko Milinović. Nikoga nije bilo iz Zagreba. Nikog nije bilo iz Zagreba. A vidjet ćemo je kako je to sad bilo 2019. kad su prva tri reda bila popunjena Zagrepčancima. Doktora Darka Milinovića. Više bez komentara, dakle, dragi gledatelji, no comment. Gospodine Milinoviću, hoćete vi komentirati, ja neću. To je bilo prije godinu i pol dana i kome taj HDZ je smetao? Kome je taj Darko Milinović smetao? Ono izgledalo, ko da je Salvini. Nikoga nije bilo iz Zagreba. To su, i ovo je pola dvorane samo snimljeno. I onda se postavlja pitanje kome taj HDZ i kome taj Darko Milinović ili kome taj Toni Stilinović, Milan Kolić, da ne nabrajam dalje, nekog ću preskočiti, kome smetaju? Pa uzmi u okrilje pobjednike. Znate šta, ovaj vaš skup me podsjetio na Orbanove skupove u Mađarskoj, a ovaj njihov skup mi je podsjetio na Macronove skupove u Francuskoj. Sad Ćorića nećemo komentirati. U Lici se vodi suverenistička politika. Ja sam spreman figurativno, naravno, pogoniti za tu politiku i to su ljudi prepoznali i zato dobijemo ovako masovnu podršku. Znači, smatrate se suverenističkim kandidatom. Absolutno. Dobro. A što je sa Pupovcem? Čujem da vam je on zapravo dobro kumovao tome da se sruši proračun. Ajmo malo govoriti i o tom odnosu. Dakle, prije donošenja proračuna ja sam razgovarao sa svojim dožupanom i rekao mi je da su njegovi birači mi malo zamjerili kada je na otvaranju spomenika na Ljubovu hrvatskim braniteljima, kada sam pozdravio Mirka Norca. Dakle, meni su dole to zamjerili i to Srbi. Mi je, tako je, dožupan Ličko-senjski. On će vama određivati to. Da, ali radi se o sljedećem. Dakle, Mirka Norca pozdravio i general Krstičević. E, to Pupovcu na nacionalnoj razini ne smeta, a na lokalnoj razini možda je to bio jedan od razloga zašto se rušio proračun. Dan prije sam ja razgovarao, ja ću razgovarati, kao što je rekao Tuđman, i sa crnim vragom, Bože mi oprosti, za dobrobit Ličko-senjske županije. Član SDSS-a, njih dva, ja sam s njima razgovarao i rekli su proračun odličan, mi ćemo to podržati. Zašto to nisu podržali, možda treba propitati gospodina Pupovca. Mislite da su telefoni radili kao i u slučaju veze Fumić i Jandroković? Da. Samo što su ovi iz SDSS-a ipak nešto pametni. Radi političke korektnosti ostaju. Pa ne pričaju javno, da. Ali zanimljivo mi je to Norcu, znate. Odakle pravo bilo kome da zamjeri hrvatskom županu, čiju je županiju Mirko Norac obranio, da mu prigovaraju ako ga i pozdravite, a oslobađaju taj kraj? Dakle, bilo je to na otkrivanju spomenika, on je i službeno tamo pozdravljen. Mirko Norac nosi svoj križ
i odležao je svoj križ, ali ima i velike zasluge za obranu Like i stvaranje Hrvatske domovine. Ali da se vratim na govor predsjednika vlade zadnji put prije par dana u Gospiću, pa su htio je objasniti, ali je to jednostavno neobjašnjivo, zašto je HDZ sa SDSS-om rušio proračun. Rekli su da, kako su 7 HDZ-ovaca izašlo iz HDZ-a, rekli su da tadašnja skupština ne odražava pravo stanje birača u Ličko-senjskoj županiji. Sad, gle, zašto dvostruki aršin? A da li današnji sabor održava pravo stanje i volju birača cijele Hrvatske? Pa već ako je tako, pa zašto onda nismo raspisali izbore i za nacionalni parlament? Još jedna stvar, gospodin Plenković se hvali sa suficitom državnog proračuna. Ja skidam kapu i usudim se i sad reći da on u određenom dijelu dobro vodi. Pa dobro, ovaj ministar financija Marić je dobar dečko. I Hrvatska ima suficit. Ja u županiji Ličko-senjskoj prvi put u povijesti imamo suficit 5,3 miliona kuna. Naslijedio sam županiju, zapravo prije godinu i pol dana sam imao dug, županija imala dug od 4,2 miliona kuna. Imamo dakle suficit i nemamo više duga. I umjesto danas sam bio na Udbini i Donjem Lapcu, odnosno da Hrvatima na Udbini i Donjem Lapcu danas rečem, evo, ima 1,5 milijuna, idemo pomoći vama koji teško živite u Lici, inače, a pogotovo tamo, 1,5 milijuna trebam platiti ove privremene izbore, što ništa neće promijeniti. Osim samo zato HDZ vas hoće srušiti? Neće, oni ne mogu oni mene srušiti, to je jasno. I HDZ će imati najgori izborni rezultat i to jamče HDZ-ovci, ali i svi oni koji mi prilaze, koji su zapravo do jučer bili inaktivni što se tiče politike. Idemo sad, dragi gledatelji, na reklame. Natrag smo brzo, već za minutu i pol do dvije. Najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu. Usluga savjetovanja i projektiranja. Uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Dračevička 6, Tehnopaneli namještaj. Vaš stalni partner. Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy. Masažni gel od konoplje koji djeluje na koštano-mišićni sustav. Efektivno pomaže kod reume, bolnih zglobova, leđa, tetiva, proširenih vena te upalnih procesa. Saveznik za zdravlje vaše kože. CBD kapi je regenerirajuća mast od konoplje koji djeluju na razna kožna oboljenja kao što su psorijaza, dermatitis, svrbež, gljivična oboljenja. Herbal Therapy. Samo u ljekarnama. Dokumenti pokazuju povijesnu prijevaru Titove Jugoslavije. Trilogija Višnje starešine. Vježbe u laboratoriju Balkan, Haška formula i Hrvati pod Kosovim krilom. Tri knjiga o najvećim kontroverzama koje su obilježile hrvatsku povijest od 90. do danas. Naručite na 091-933-9134 ili na www.visnjastaresina.com. Eto nas natrag u studiju. Gost Bujice, župan Ličko-senjski, dr. Darko Milinović. Cukr komcu lect. Gospodine Milinoviću, u Gospiću su bili ministri Medved i Krstičević. Sigurno najcijenjeniji ministri u ovoj vladi. Ljudi sa impresivnim ratnim putem. Ljudi koje poštuju i HDZ-ovci i svi oni domoljubi koji vole ovu zemlju. Međutim, ostaje dojam da su poslani onako da pokušaju zadnji tren spasiti što se spasiti da, pogotovo ako znamo da odmah nakon toga je uslijedila pres konferencija na kojoj su baš sve braniteljske udruge i stradalničke udruge proizašle iz Domovinskog rata podržale upravo vas nasuprot zadatku koji su
Krstićević ekipa dobili kada su išli u Gospić. Čuli smo u prilogu Antu Bonetu Tonija. Međutim, eto, tamo je bilo i tamo su bile i majke poginulih i ratne udovice. Ne bih volio nekoga ne spomenut. Hvidra, deveta gardijska brigada. Zašto su oni eto tako reagirali, podržali vas? I na kraju krajeva meni je bilo tužno kad je Toni rekao oni nas sad dijele, ovi iz Zagreba, pokušavaju čak i branitelje dijeliti, što nije dobro jer nam treba zajedništvo. Upravo to. Dakle, to su jasne dragovolje Domovinskog rata. Tonija, za život tog jednog od heroja Domovinskog rata smo se borili u Gospićkoj bolnici i Bogu hvala izborili. Tri njegova prijatelja su Pure, Mladen i Pero su poginuli iz njegovog sela, iz njegove... Vi ste ga operirali? Iz njegove ulice. Ja sam bio ratni sanitet i davali smo prvu pomoć i onda je bila, budući Gospića bolnica, bilo u okruženju, onda je bila transport za Rijeku. Nad Mladenom Bonetom smo čekali 10-15 dana, nije se, nažalost, izvukao. Ali, ja sam s njima sjeo i rekao sam, ajmo napraviti jedan iskorak na ovim izborima. Do sada su oni uvijek podržavali Hrvatsku demokratsku zajednicu, dakle i mene. I dogovorili smo se da, ja sam znao da imam njihovu potporu, ja sam jedan od njih, i dogovorili smo se da ih baš ne uključujemo direktno u politiku. No, međutim, onda dolaze dva generala, Medved i Krstičić, moj naklon do poda. I naklon sviju njih, da se razumijemo, do poda. I daju potporu u ime Ministarstva branitelja, Ministarstva obrane, listi koja je i po tom pitanju vrlo upitna. Onda su oni rekli, e sad je dosta. Poštujemo generale, ali ne poštujemo, dakle svaku njihovu zapovjed se poštiva i u ratu je tako bilo, ali ovu zapovjed ne poštivamo. I svi su došli sve do jednoga i zato sam rekao prije par dana danas, kada su mi došli predsjednici mjesnih odbora članovi HDZ-a i oni koji su članovi HDZ-a, zato je moje srce veliko bilo isto kao onoga dana kada je priznata Republika Hrvatska. Dakle, ti dečki su rekli ne držimo figu u džepu, podržavali smo HDZ i tebe, ali sada podržavamo tebe jer smatramo da ovo nije dobro. I zato još jednom velika hvala branitelju. Kad spominjete sad tu drugu listu, dragi gledatelji, zamislite vi da branitelji, izvorni HDZ-ovci i mnogi drugi stradalničke udruge podržavaju doktora Milinovića, a onda da vidimo i na drugoj listi imamo jedan dokument 45 Lines, jedan portal je objavio svojedobno jedan važan dokument. Odluku o prijemu u Savez komunista Jugoslavije gospodina Dražena Jurkovića. Gospodin je visoko rangiran u liječničkim krugovima. Pogledajte, izjašnjavao se kao Jugoslaven. Tamo piše narodnost ili etnička pripadnost, citiram iz dokumenta Jugoslavenska. Dokument je iz 3. srpnja 1980. godine. I to je čovjek koji krasi listu HDZ-a danas kontra vas. Pa to je luda kuća, šta je ovo? Ovo je autentično. Dakle, ostaću dostojanstven. Pa ovo je dokument vremena, nema tu to veze sa dostojanstvom, to je činjenica. Jasne. Ali ono što mi nikako, i tu je HDZ izgupio par postotaka, to je moj prijatelj, on je prije par dana imao 45 minuta tiskovnu konferenciju, neka mi oproste na izrazu vaši gledatelj pljujući po meni. Bio je u HSS-u, pa je bio u HNS-u, ja sam ga vratio u HDZ, uveo u vladu i to jednostavno nije korektno. Na tome bi se zadržao. Dobro, a kako komentirate ovo, narodnost jugoslavenska? Mislim, to je ovako malo čudnovato, 80. već je, kako bi rekao onaj, ne znam koja je to pjesma, mislim, Crko, ili film Crko Maršal, ne znam. Da. On je već otišao, ovi Jugoslaveni. Da. Ima on i svojih zasluga, bio je i povjerenik, prvi povjerenik grada Gospića. To mu ne služi na čast u jednom momentu. Eto sad, evo, zapravo, već kad me... Sad ga još i branite. Kad me navlačite. Dakle, kad mu je pasalo, bio je Jugoslavijan, a sad mu paše pljuvat po meni. Da, vrlo, vrlo zanimljivo. Dajte mi recite, gospodine Milinoviću, slogan, ja sam na te ponosan. Odakle taj slogan? Kako ste se baš toga sjetili?
To vam je slogan kampanje. Dakle, je, ja sam na te ponosan. Kako je došlo? Kako ste ga smislili? Pa gledajte, bili smo u jednom kafiću, čuo sam pjesmu Mate Bulića. Ja sam poslušao i nekako mi je to ušlo u uho, a u mojim govorima nema govora gdje ja ne rečem da sam ponosni Hrvat, da sam, ali poglavito da sam ponosni Ličan, da sam ponosan na svoju Ličko-senjsku županiju, da sam se vratio. Ja sam bio ministar, mogao sam ostati u Zagrebu, birati radno mjesto. Ja sam rekao ne, ja idem dole u svoju Liku i nekako sam ponosan. Osjetio sam, evo, i to se sad pokazuje i kroz branitelje, i kroz ove moje prijatelje danas iz mjesnog odbora. Dakle, svi su oni na mene ponosni, a ja sam ponaosob na svakog Ličana koji je došao živjeti i ostao živjeti u Lici ponosan. I kada sam čuo tu pjesmu, onda sam se nekako pomislio, to bi bio izvrstan slogan. Zapravo, jel ono očitava Liku, a mislim da i mene. I onda su se neki ljudi, mislim da je riječ o mlađoj ekipi, ovako, sjetili da bi mogli napraviti jedan neformalni spot za vas, da, koji je postao međuvremenu hit na društvenim mrežama. Dragi gledatelji, evo, ja bih zamolio režiju da pušti sad taj spot. Ja sam na te ponosan. Neki su ga prozvali Milinovićevim spotom. Međutim, eto, nema gospodin Dado veze s time, ali njegovi simpatizeri su ovo napravili, pa ćemo mi sad to i vidjeti. Zašto vam ovo nije službeni spot? To je osvanulo na društvenim mrežama i meni je to fenomenalan spot. Nazvao sam svog prijatelja Matu Bulića. Moram reći da me je malo razočarao. Dakle, nazvao sam njega i rekao, gledaj Mate, tamo nekakvi su na fejsu pustili, složili nekakav spot i ja sam njemu to poslao. Rekao, što ti kažeš o tome, moj prijatelju Dado, za tebe bi dao sve. Onda kasnije vidim u Jutarnjem listu da tobože će tužiti mene, pa sam ga nazvao ponovno, pa rekao da to novinari izmišljaju. Volio bi da je to moj spot, nije, i evo, ja zamoljavam i da to ne puštate, jer to su društveni... Pustili smo zato jer, mislim, Mate ima stvarno sjajnu pjesmu, je, vaša moj, namjera je dobra, pa da, evo, neće zamjeriti Mate, legenda, da. Moj prijatelj, ali da. Ovo oslika upravo ono što sam rekao, ja sam na te ponosan. Da, ali znate što sam primijetio kod vas, gospodine Milinoviću? Na udaru ste, pa jednim dijelom i prljave kampanje, i podmetanja, i udaranja, i ispod pojasa, i iznad, ok. Ali vi cijelu ovu emisiju afirmirate Liku, govorite s ljubavlju o svojim suradnicima, o braniteljima, o županiji, o onom Tuđmanovom HDZ-u. Kako to da ste se unatoč udarcima zapravo odlučili za jedan afirmativan pristup svemu? Zato jer sam ponosan. Mislim da je u toj riječi sve rečeno, ima tih i ne znam što više ne izmišljaju, ali upravo zato da nije to tako, ne bi imao potporu koju uživam u Ličko-senjskoj županiji. I zato sam ponosan na sve Ličanke i Ličane, sve Hrvatice i Hrvate, ali i one koji nose Hrvatsku u svom srcu kao što je nosimo nas dva. Recite mi... Vidjeli smo ovdje cijelu vojsku ministara kako obilaze Gospić ovih dana i vi ste bili ministar. Što ste vi kao ministar učinili za Gospić, recimo? Znam da su vam predbacivali da bolnica u Gospiću izgleda kao Space Shuttle, a onda sam ja na to rekao, to znaju ovi, nažalost, kad ljudi stradaju kod autoceste, pa bilo je i onih nekih tragedija, pa se svi čude kako lijepa bolnica, to je Milinović napravio. Ali pa gdje ste trebali napraviti bolnicu nego u Gospiću, ako ste iz Gospića? Ali cijeli zdravstveni sustav je bio stabilni. Jedino te 4 godine nije bilo sanacije zdravstvenog sustava, pa po nekim anketama sam proglašen i za najbolji ministar. Ali poruka mojim prijateljima, kolegama, ministrima, kad dođu u Ličko-senjsku županiju, nema Darko Milinović kugu, nema on neku zaraznu bolest pa da ne smiju doći k meni. Ja sam bio ministar, potpredsjednik vlade, išao sam nebrojeno puta u Primorsko-goransku županiju. Najprije sam otišao kod župana, bez obzira što je iz SDP-a, pa sam ošao kod gradonačelnika Obersnela, bez obzira što je iz SDP-a, pozdravio i vidio što mogu napraviti za županiju i onda nakon toga ošao obavljati stranačke aktivnosti. To je jedno uljuđeno ponašanje i Ličko-senjska županija slovi kao konzervativna sredina, ali ona je puno, puno, puno liberalnija i poštenija od onih koji danas, moji prijatelji,
teško mi je to. Moj prijatelj dođe, ministar u Ličko-senjsku županiju, i zaobilazi Darka Milinovića, a onda i sve ove u širokom luku kao da imamo nekakvu zaraznu bolest. Ali 10.3. ćemo pobijediti i opet moramo spustiti tenzije i donesti dobro Ličko-senjskoj županiji, i vlada mora ispraviti grešku, mora u proračunu u ovoj godini staviti 100 miliona kuna za Ličko-senjsku županiju, jer zbog politike lokalnog HDZ-a mi smo izgubili 90 miliona nepovratnih sredstava. Kako je to bešćutno? Dakle, postoji vlada koja je formalno HDZ-ova vlada, između ostaloga. Vi ste među osnivačima HDZ-a, bili ste ministar HDZ-a, mnogi od tih ljudi su vaši prijatelji. Danas ste s poštovanjem govorili o Medvedu i o Krstičeviću. I onda politika i nečija želja za rušenjem vas osobno urodi time da idu maćehinski na kraj gdje je HDZ stožerna stranka desetljećima. Jači nego u Slavoniji ili Dalmaciji, koji su također utvrte HDZ-a. Kakva je to poruka za autobuse i autobuse mladih ljudi koji odlaze, a najviše su napustili Liku? Da, ružna je to poruka. I upravo zbog toga, vi ako idete u izvanredne izbore, ima dvije stvari. Dakle, HDZ će izgubiti izbore, jer HDZ ovu listu predvodi čovjek koji nije dobio niti jedne izbore. Dakle, slušajte me sad, niti jedne. Na zadnjim izborima sam ja dobio više glasova u Kustićima, njegovom rodnom selu. To je jedna poruka. A druga poruka, ako Marijan Kustić već izazvao privremene izbore u Novalji, jednog danas uspješnog gradonačelnika Novalje, ponovno je doživio poraz i danas HDZ u Novalji i u Ličko-senjskoj županiji ne postoji. Sada je ponovno izazvao te privremeni izbore. Ako vi idete u izazivanje privremenih izbora, mi smo mogli rušiti proračun Karlu Starčeviću, jer imamo većinu dok sam ja bio u HDZ-u, ali nije nam palo na pamet rušiti proračun, već amandmanima popraviti i izglasati taj proračun da ne bi ispaštali građani Ličko-senjske županije. Bili ste korektni, dakle, prema Karlu? Moraš, jesam, ne prema Karlu. Prema građanima Ličko-senjske županije. Prema njihovoj volji. Danas Karlo Starčević podigne komunalnu naknadu. Mladi čovjek kad pravi kuću, do sada je morao platiti, karikiram, 5000 kuna, sad 25000 kuna. HDZ ni A ne progovori. I tu skidam kapu nezavisnoj listi mladih. Oni su se ipak pokazali kao nezavisni i čestitam im na tome. I oni su podržavali Karla Starčevića i rekli, s ovom odlukom se ne slažemo, a moj dojučerašnji HDZ je digao ruku za to i ni A o tome. Dakle, ako ideš u izazivanje privremenih izbora, moraš imati pravovaljani i dobar razlog. Ne može biti razlog Darko Milinović, jer on je za HDZ izvojao mnoge pobjede, a sada će izvojati za ponosnu Liku još jednu. I kada na kraju evo govorimo o tim mogućim političkim posljedicama, vidimo i po anketama i po raspoloženju na terenu, naročito među HDZ-om i biračkim tijelom, da ćete vi pobijediti. I kakve će onda reperkusije ta pobjeda imati na nacionalnoj razini, pa i na rejting HDZ-a pred europske izbore? Naime, vidim da su silnu energiju uložili u to da vi ne uspijete i sad vi uspijete. Nije im baš to dobar dakle, ovako početak kampanje za europske dakle, izbore, ja ajmo to tako reći. Predirao, nakon izbora spustimo tenzije i napravimo sve najbolje za Ličko-senjsku županiju. HDZ će doživjeti najgori izborni rezultat i to im nije dobro za euroizbore, ali, oprostite, to nisam tražio ja, to su tražili oni. I naravno, i na nacionalnoj razini će vjerojatno netko morati odgovoriti na pitanje zašto ste uništili HDZ i zašto je HDZ danas u Lici ima najgori izborni rezultat 10.3. Vjerojatno će se i unutar HDZ-a to pokrenuti pitanje. Ali, ako imam još minutu... Izvolite. Minutu vremena, nikad nisam rekao da ću biti ponosan što ne pripadam sada ovom lokalnom našem HDZ-u. I svatko onaj koji je imalo nekako desni, ajmo reći, ne desno, nego desni, Miro Kovač, Davor Ivo Štir, Ivana Maletić, vidite kako su nju, i ona je pristala na jedan uzmak. Dakle, na uzmak, ali pogledajte, Davor Ivo Štir, Miro Kovač, pa i Milijan Brkić, dakle, svi oni koji, mene su izbacili, dakle, svi oni koji imaju... Toni Kliman. Bravo, prostite, skoro sam ga, evo, zaboravio, ali ima njih još tamo, ali i Toni Kliman, dakle, svatko onaj koji ima svoj background, koji ima svoj stav, koji ima svoj onaj demokršćanski pozitivni stav, koji zna i svjestan je da pripada većini katoličkog naroda, kršćanskog katoličkog naroda u Hrvatskoj, on je danas distanciran od HDZ-a i to nije dobro.
Gospodine Milinoviću, mogli bi još pričati tri dana. Vjerujem da ćemo vas ugostiti ponovo brzo, uskoro, kao župana i kao pobjednika. Da. Hvala vam lijepa na gostovanju. Evo još jedan poziv, u srijedu mi je završni skup i pozivam sve istinske domoljube da 19. zapravo u srijedu dođu na završni skup. Gdje je skup u srijedu? Skup je u kinu Korza i čući se tamo puno dobrih stvari. U Gospiću. U Gospiću. Eto, bit će i naše kamere tamo. Hrvatice i Hrvati, hvala vam lijepa na pozornosti. Veliki pozdrav Hrvatima u našoj Lici, naročito u Širokoj Kuli. Veliki pozdrav Ličanima u cijelome svijetu, u našem iseljeništvu, ima ih mnogo. Veliki pozdrav svim ostalim Hrvaticama i Hrvatima. Vidimo se u srijedu u 20 sati i 5 minuta. Doviđenja.